svima i u moje ime. Gradonačelnik je ponovio ono što je doista iskrena predanost ove uprave, to je da u ovom mandatu omogućimo univerzalni upis svoj djeci Grada Zagreba u vrtići. I doista smo danas jako i sretni i uzbuđeni da smo ovdje na otvaranju radova. Ono što smo još htjeli izvijestiti danas javnosti je o temi koja jest vezana i više puta smo je u javnom razgovoru vezali, a to je nova odluka o korisnicima mjere roditelj-odgojitelj. Sjetit ćete se da smo u srpnju stavili novu odluku na javno savjetovanje i upravo je taj proces javnog savjetovanja jučer završio. Pa smo htjeli danas ukratko izvijestiti o prilozima. Naravno, svi će prilozi biti objavljeni, pa možete i sami pogledati. No ono što je nama bilo važno danas reći, u novoj odluci, kao što znate, vodili smo se presudom Visokog upravnog suda. To znači da smo morali balansirati ono što i sud smatra da je javni interes, a to je upravo omogućavanje univerzalnog pristupa dječjim vrtićima, da to treba balansirati sa postepenim izlaskom sadašnjih korisnika mjere roditelj-odgojitelj iz te mjere, s obzirom da novih korisnika nema već od prošle godine, od kolovoza prošle godine, kada smo tu mjeru, kada smo nove korisnike zaustavili prihod. Prema tome, u tom prijedlogu koji je sada bio na javnom savjetovanju i koji dolazi na sjednicu Gradske skupštine, o tome se vodilo računa. Ono što smo zadržali istim kao u prvom prijedlogu je mogućnost upisa u vrtić. Znači, znate da sada korisnici mjere roditelj-odgojitelj ne mogu upisivati djecu u vrtić. Dapače, gradonačelnik Bandić je mislio da je to dobar način da riješi problem premalog broja vrtića. Mi se s time stubokom ne slažemo, dijametralno stajalište imamo i zato i ovako puno ulažemo u izgradnju novih vrtića.